Nejednako unaprijeđenje radnopravnih odnosa razlog je zbog kojeg su se medicinske sestre i tehničari odlučili na prosvjed. Njihovi zahtjevi odnose se na povećanje koeficijenta i povećanja plaća za medicinske sestre i medicinske tehničare za minimalno 10%. Pa mogu vam reći da pregovori i po pitanju granskog kolektivnog ugovora i po pitanju temeljnog kolektivnog ugovora, ali i o uredbi o koeficijentima ne idu dobro. Kad kažem ne idu dobro, mislim da ne idu dobro po medicinske sestre i nemedicinsko osoblje, jer ostali su, evo mogu reći, izborili nekakva poboljšanja. Mi smo ostali, na divno čudo, zakinuti, diskriminirani i poniženi. Vlada im je još prošli tjedan nudila povećanje koeficijenta i plaće za 3 do 5%, a neslaganje i nemogućnost dogovora natjeralo ih je na novi korak. Večerin otkriva kako će Dubrovčani među prvima u prosvjed. Da, upravo zbog toga smo na jučerašnjem sastanku glavnog vijeća našeg sindikata medicinskih sestara, medicinskih tehničara odlučili da idemo u prosvjede diljem Hrvatske ispred zdravstvenih ustanova. Prvi dan prosvjeda pada na Dubrovnik, Zagreb i Split. Očekujem zaista dobar odaziv ovdje u Dubrovniku, udarni je termin, dakle pozivam ovim putem i građane koji misle da medicinske sestre zaslužuju bolji radnopravni status da nas dođu podržati u srijedu 3.5. u 10.50 sati ispred opće bolnice Dubrovnik. A hoće li se nakon prosvjeda ići o štrajk, ovisi o daljnjoj komunikaciji s vladom. U bolnici nedostaje 380 i koji medicinska sestra, medicinski tehničar, to su brojke najsvježije, to su brojke rađene baš prema standardima i normativima u zdravstvu koji su vrijede, koji su zakon, koji se mora poštovati. Evo, mi ga kao ustanova ne poštujemo, ne zato što ne želimo, nego zato što ne možemo, medicinskih sestara nažalost nema na tržištu, tako da je posao pati medicinske sestre, pate osoblje, pati pacijenti, pate svi, pate, a vlada nas ovim dodatno destimulira da se i dalje odlazi iz naše struke. Najviše medicinskih sestara i tehničara nedostaje u intenzivnim i koronarnim jedinicama, na pedijatriji i neurologiji. Pravilo je da ide u intenzivnim jedinicama, u intenzivnoj njezi, da treba biti dvije medicinske sestre na jednog pacijenta, ali to je zaista prava intenziva. Kod nas rade 3 do 4, zna se dogoditi na 10 pacijenata. Pa bi najavljeni prosvjed trebao dovesti do većih prava kada su u pitanju medicinske sestre i tehničari, kao što je bio slučaj i s liječnicima.